Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedan pressing. I 2021. godinu za sada je obilježila epidemija koronavirusa, međutim u Hrvatskoj će ju obilježiti i lokalni izbori. Mandati su pri kraju, što znači da je došao trenutak za rezimiranje svega onoga što je odrađeno u protekle 4 godine. U tom razdoblju općina Brodski Stupnik se istaknula kao jedna od najuspješnijih kada je u pitanju povlačenje EU sredstava i provedba projekata, a upravo o tim temama razgovarat ćemo s našim večerašnjim gostom, načelnikom općine Brodski Stupnik, gospodinom Goranom Jelinićem. Dobro nam došli. Hvala lijepo, dobro večer vama i vašim gledateljima, posebice gledateljima sa područja općine Brodski Stupnik. Evo, kao što sam rekla u uvodu, možda najbolje da počnemo sa nekakvim rezimeom, jer se ima zapravo kod vas uistinu što rezimirati. Nakon velikog rada i velikog truda posljednje 4 godine, kad se podvuče crta, kako evo izgledaju konačni rezultati kad govorimo recimo o provedbi nekakvih projekata, većih investicija i ulaganja u vašoj općini? Pa evo, rekao bi, period 4 godine je dug period, nama je iskreno brzo prošao. Puno aktivnosti, puno rada, puno projekata koji su započeti, mnogi od njih su već i završeni, neki su još u provedbi, ali isto tako već priprema za nove projekte, tako da ja ću reći svakim danom događa se puno aktivnosti na području općine Brodski Stupnik, kako u nekakvom razvoju komunalne društvene infrastrukture, ali isto tako i dodatnom pružanju nekakvih socijalnih usluga čime podižemo kvalitet življenja na području naše općine. Kad se zbroje ti projekti, vi ste uistinu došli do jedne impozantne brojke. Pa je, dugo vremena nismo ni zbrajali jer smo samo radili, a sada, evo kako ste i vi u uvodu vaše emisije rekli, ipak je ovo prilika jednog rezimea, jednog sumiranja svih nekakvih rezultata, tako i mi sumiramo svoje rezultate i nekakvim statističkim podacima i brojkama i dolazimo do doista impozantne brojke od 27 realiziranih projekata, od toga govorimo o 20 projekata koji su realizirani isključivo europskim sredstvima i u ukupnoj sumi iz broju tih novaca ugovorenih 55,8 miliona kuna, što je doista velika brojka za općinu poput Brodskog Stupnika, relativno u okvirima i naše županije manju ili da kažem srednje veličine općinu sa izvornim proračunom nešto manjim od 7 miliona kuna je realiziran prošle godine. Opet moram naglasiti, nikad veći u povijesti općine, ali 7 miliona u odnosu na 55, onda možemo vidjeti da smo gotovo 8 proračuna općine realizirali u ovih 4 godine. U te 4 godine, nažalost, zadnjih godinu, nešto više od godinu dana, obilježila je epidemija koronavirusa. Međutim, provedba projekata nije stala. Možda se na početku malo nešto bilo usporilo dok se nisu snimila situacija i vaša općina je nastavila dalje sa svojim projektima. Pa evo, možda jedan primjer da ste uspjeli izgurati sve ono što ste započeli je jedan veliki i značajan projekt u vašoj općini. To je svakako otvaranje novog dječjeg vrtića, odnosno rekonstrukcija jednog starog objekta koji danas funkcionira kao dječji vrtić. Pa bi za početak predložila da pogledamo zapravo kako taj objekt danas izgleda. Evo, prije nekoliko dana i naša je ekipa bila u Brodskom Stupniku, pa smo provjerili situaciju. Pogledajmo. Od svih tih naših projekata najdraženi meni osobno kao načelnik općine je upravo realizirani projekt vrtića koji u prvotnoj namjeri nije bio takav, odnosno mi smo koristili sredstva Europske unije za adaptaciju i rekonstrukciju ovog objekta iza nas koji je još građen 1824. godine u doba Vojne krajine i koji je bio doista u rušenom stanju. Mi smo ga osigurali 2 miliona kuna kroz program ruralnog razvoja u 100% financiranju, napravili adaptaciju, rekonstrukciju, opremanje tog objekta za potrebe provođenja igraonice za djecu i u gornjem dijelu ovog objekta za potrebe turističkog informativnog centra. Nakon što smo ishodili uporabnu dozvolu, pristupili smo, znači, dobro promišljajući o našim potrebama, stvaranju minimalno tehničkih uvjeta za rad vrtića za dobnu skupinu 3 do 6 godina, što smo uspjeli realizirati. I u srpnju prošle godine, kad niko ne pokreće rad vrtića, općina Brdski Stupnik je prvi puta u svojoj povijesti pokrenula rad vrtića i evo sa ponosom možemo reći da su oba dvije skupine maksimalno popunjene. Mi imamo 40 djece sa područja općine Brdski Stupnik u dvije skupine od 3 do 6 godina. Evo, kao što smo čuli, mislim da o uspjehu samog projekta i potrebi za ovakvim projektom dovoljno govore brojke. Rekli ste i sami, vrtić je u potpunosti popunjen. Krenuli ste zato u jednu novu priču, pa evo, najavili ste i nastavak zapravo projekta i ulaganja u dječji vrtić. O čemu je tu točno riječ?
Pa evo, kao što je u prilogu rečeno, doista taj vrtić je ponos svima nama, reći ću i meni osobno, pogotovo što je to jedan projekt realiziran, kako je naglašeno, dobro promišljajući uz jednu dobru i kvalitetnu suradnju vijećnika općine Brodske Stupnje, koja se, ja se nadam da će kao takva biti nastavljena i u ovom sljedećem razdoblju koje dolazi, jer velika većina tih vijećnika vidim da se nalazi na kandidacijskim listama i za sljedeće izbore, i uz doista jednu dobru suradnju izvršne vlasti, načelnika sa tijelom općinskim vijećem, došli smo evo do takvih realizacija takvih jednih projekata koje nitko nije obećavao u startu, ali smo ih uspjeli realizirati. Normalno, potrebe su u ovom trenutku zadovoljene, ali ne u potpunosti. Mi nemamo u ovom trenutku odgojno obrazovnu skupinu, odnosno skupinu jasličke dobi. Općina sufinancira po drugim vrtićima gdje roditelji ostavljaju djecu u onim vrtićima gdje imaju mogućnost za u toj dobnoj skupini. A mi smo kao općina evo započeli izradu projektne dokumentacije za proširenje ovog postojećeg vrtića, odnosno jednu nadogradnju sa potrebnim prostorima koji će onda omogućiti nesmetano odvijanje svih dobnih skupina, tako i jasličke i tako još jedne skupine od 3 do 6 godina, budući da smo sad u ovom trenutku maksimalno popunjeni. Znači, u budućnosti bi tamo mogao niknuti još jedan objekt? Pa svakako. Ja se nadam da će to biti vrlo skoro, jer mi smo već u podmakloj fazi sa pripremom dokumentacije i bit ćemo spremni za natječaj koji je najavljen koncem ljeta ili početkom jeseni na programu ruralnog razvoja, odnosno u ovom prijelaznom razdoblju kroz program ruralnog razvoja. Kad već govorimo o najmlađima, vidimo djece očito ima da se popune kapaciteti vrtića, možemo se onda malo okrenuti i temi mladih obitelji. Našli ste u posljednje 4 godine dovoljno prostora u proračunu da se posvetite na neki način i njima i da njima olakšate situaciju i napravite zapravo uvjete za ostanak na području općine, pa ste recimo tako provodili mjeru stambenog zbrinjavanja, između ostalog provodite i mjeru pomoći za svako novorođeno dijete. Evo, je li teško iznaći sredstva za takve mjere i kakav je zapravo recimo bio interes za ovu mjeru stambenog zbrinjavanja? Pa, najvažniji su ljudi u svakoj općini. Znači, ljudi čine općinu, ne čini općinu načelnik ili nekolicina njegovih suradnika, odnosno zaposlenika jedinstvenog upravnog odjela. Znači, ako nemamo ljudi, što vrijedi svi projekti koje osmišljavamo ili provodimo? I mi kroz izvorni proračun općine, kad pripremamo proračun za sljedeću godinu, da tako kažem, počinjemo od onih stavki koje su najvažnije, a to su ljudi. Znači, kako osigurati dovoljan prostor da osiguramo one minimalne nužne socijalne usluge, ali isto tako i kroz evo programe koje ste spomenuli, da ljude motiviramo, da ljudi dobiju informaciju i saznanje da su bitni, da oni koji vode općinu razmišljaju o ljudima. Mi itekako razmišljamo o mladima, razmišljamo znači o mladim obiteljima, dajemo potpore za novorođenčad koje su doista u jednom visokoj kategoriji, 2000 kuna za novorođeno dijete, onda proporcionalno svako drugo dijete nosi umnožak tog koeficijenta. Znači, na primjer, imali smo, evo, moram istaknuti, u jednoj obitelji 8. rođeno dijete i mi smo sa zadovoljstvom isplatili 16.000 kuna i dao Bog da je takvih slučajeva što više. 98 rođenih djece u ovom mandatnom jednom razdoblju od nepune 4 godine je brojka koja u ovom trenutku nas zadovoljava, jer je to pokazatelj jednog stagniranja, onog nekakvog trenda iseljavanja ili depopulacije. To je nešto što nas raduje. A 17 mladih obitelji je dobilo ili ostvarilo potporu od općine za program stambenog zbrinjavanja, gdje kroz taj program sa 20.000 kuna stimuliramo na neki način i njihov ostanak na području općine. Pomažete i na druge načine, tu su recimo komunalni priključci pa recimo razna ulaganja za učenike osnovnih škola. Ima tu jako puno zapravo manjih mjera koje onda kada se uzmu u cjelinu zapravo čine jedan značajan paket. Svakako, evo, sami ste istaknuli, znači ako obitelj, mlada obitelj ide na, ne samo mlada, odnosno svi građani općine imaju mogućnost, ako grade kuću na području općine, znači oslobođeni su plaćanja komunalnog doprinosa, što u prosjeku iznosi 6-7 tisuća kuna, najbolje znaju oni koji to rade, i onda u kombinacijama evo i sa drugim beneficijama koje dajemo, a uveli smo evo već od prije 4
godine, najprije kroz kupovinu udžbenika, nakon toga kad je država osigurala udžbenike, mi smo se odlučili za kupovinu radnih bilježnica za sve osnovnoškolce i na taj način pomažemo tim roditeljima da im svakodnevnica bude olakšana, odnosno da njihov kućni budžet na taj način bude olakšan i oslobođen. Rekli ste sami, općina nije samo općina, općina su ljudi, općinu čine ljudi. Međutim, ono što se najčešće ističe kao najznačajnija stavka nekakvog kvalitetnog života na području općine je naravno radno mjesto. Vi imate sreću pa u vašoj općini imate jednu itekako razvijenu gospodarsku zonu koja se sad već zna naširoko, odnosno poznata je u cijeloj županiji. Rižino polje, kakva je danas tamo situacija? Pa evo, također sa zadovoljstvom moramo istaknuti da smo mi u ovom trenutku popunjeni u gospodarskoj zoni, odnosno mi više nemamo slobodnog mjesta, slobodne parcele za potencijalnog investitora koji bi nam se u ovom trenutku javio. 10 poduzetnika je započelo svoje gospodarske aktivnosti na prostoru gospodarske zone. Istaknut ću najznačajniji, među njima je svakako investicija tvrtke Vindon od prije 2 godine koji su u prostoru naše gospodarske zone sa investicijom preko 60 milijuna kuna i zapošljavanjem 15 radnih mjesta. Još je nekolicina poduzetnika koji su već započeli sa svojim da li proizvodnjama metaloprerađivačkim ili drvnima, znači koji su tamo orijentirani. Imamo neke OPG-ove koji su tamo također prisutni. I svi oni su koristili jedne dobre i kvalitetne uvjete koje je općina nudila u gospodarskoj zoni uz vrlo povoljnu cijenu zemljišta koju smo nudili po cijeni od 10 kuna po kvadratnom metru sa kompletno uređenom infrastrukturom, znači sa struja, voda, plin, javna rasvjeta, sve unutra, čak je položena već i kanalizacija, samo nije stavljena u funkciju čekajući ovaj projekt Brod 2 da se završi. Mi smo doista postigli u ovom trenutku jedan maksimum. Ostavili smo, moram istaknuti, jednu česticu za investiciju same općine, o čemu ćemo evo, vjerojatno isto se dotaknuti, za izgradnju poljoprivrednog poduzetničkog inkubatora, ali sve ove ostale čestice su popunjene i mi smo već prošle godine ishodili od Ministarstva državne imovine dopuštenje, odnosno odlukom smo dobili novih 10 hektara za proširenje gospodarske zone Rižino polje. Nismo u potpunosti bili zadovoljni s tom odlukom jer smo zatražili i neke druge čestice i ispunili smo sve preduvjete da ih i ostvarimo i očekujemo evo, da će to vrlo brzo biti realizirano sa novih 34 hektara gospodarske zone koja bi se protegnula, tko malo bolje pozna situaciju u općini Brodski Stupnik, kompletno ispod autoceste i s time bi onda stvarali uvjete za privlačenje vrlo ozbiljnih investitora na područje naše gospodarske zone. Spomenuli ste već da planovi za daljnje širenje i razvoj ove zone postoje. Slijedom toga zapravo nedavno je potpisan ugovor za jedan vrijedan projekt koji će biti zapravo najvrijedniji projekt na području vaše općine. Međutim, predlažem prvo da pogledamo o kojoj lokaciji točno riječ i o kojem je projektu riječ, odnosno što će se u općini Brodski Stupnik graditi. Govorimo o popunjenosti zone, znači mi smo ostavili za sebe, za općinu Brodski Stupnik, jednu česticu, jednu parcelu od 10.000 metara kvadratnih za izgradnju poljoprivrednog poduzetničkog inkubatora kojeg pripremamo već dugi niz godina kao jedan kompleksan i složen projekt i uspjeli smo osigurati europska sredstva za realizaciju tog projekta u iznosu 26,8 milijuna kuna. To je 85% sufinanciranje kroz ITU mehanizam urbanog područja grada Slavonskog Broda za razvoj poduzetničke infrastrukture, gdje će se izgraditi kapaciteti za preradu voća i povrća, linije za orašaste, preradu orašastih plodova, linije za medare. U gornjem dijelu te jedne infrastrukturne zgrade će se urediti i opremiti prostori za inkubaciju mladih poduzetnika ili start-upova sa 9 uredskih prostora, sa velikom konferencijskom dvoranom. A ono što je možda najznačajnije, to je u drugom dijelu tog objekta ili u drugom objektu će se izgraditi skladišni prostor za čuvanje voća i povrća sa tehnologijom ULO hladnjača. Čuli smo, veliki su planovi za inkubator. Ono što će vjerojatno sve zanimati iz područja općine pa i šire je kad će zapravo njegova gradnja početi. Mi evo, kao što je naglašeno, ugovor imamo potpisan, osigurana sredstva, doista najveći projekt u povijesti naše općine, a ja ću vjerojatno biti opet neskrom pa i šire. Projekt vrlo značajan za Brodsko-posavsku županiju. To nije projekt koji je fokusiran samo za općinu i korisnike sa općine Brodski Stupnik. Mi smo trenutno u pripremi plana nabave, odnosno u
razgovorima sa komunikacijom sa Središnjom agencijom za ugovaranje projekata, sa SAFU-om, i trebamo uskoro pokrenuti i otvoriti nabavu za izvođenje radova. To je najveća nabava u samom projektu, vrijednosti 20 milijuna kuna. Očekujemo kroz sljedeći 30 dana da će ta nabava biti otvorena, a onako optimistično očekujemo da će sve skupa cijeli proces završiti i da bi radovi mogli započeti i prije jeseni već. Upravo projekt, recimo, inkubatora ili projekt rekonstrukcije zgrade dječjeg vrtića su zapravo primjeri na načina na koje vi koristite europske fondove. Međutim, evo, kad se gleda unatrag 4 godine, ja mislim da se u svakom naselju više manje kod vas može vidjeti kako se koriste europski fondovi. Jako puno ste zapravo ulagali u energetske obnove različitih objekata. To je ono što se možda prvo vidi, jer čim neka zgrada dobije novo ruho, odmah je to ono prvo što ovaj, ljudima ostane u pamćenju. Energetske obnove, evo, kad podvučete crtu, imali ste nekoliko jako uspješnih projekata. Koliko sredstava ste uspjeli ili povući, što je sve energetski obnovljeno? Mi smo u ovom razdoblju nepune 4 godine uspjeli obnoviti 6 javnih zgrada. Znači, javnih zgrada, to su zgrade u vlasništvu općine. Sada mogu samo reći svoj komentar na nekakve priče da li trebaju općine kao male jedinice ili ne trebaju. Ja ću samo postaviti pitanje da li bi to općine uspjele iskoristiti sve to da su bile u sastavu nekakve veće organizacije, više općine ili pod gradom ili tako nešto, vjerojatno bi ih dospjelo jedan projekt u 4 godine. Znači, ovako svi smo imali mogućnost kandidirati, pratiti natječaj, kandidirati, ostvariti, realizirati sve svoje projekte. Mi smo to izuzetno dobro učinili, iskoristili. Ponavljam, 6 javnih objekata koji je obnovljeno, rekonstruirano, od toga su 3 kroz natječaj Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, znači gdje smo društveni dom u Starom Slatniku i sportske domove u Starom Slatniku i Brodskom Stupniku uspjeli kroz taj natječaj za energetsku obnovu doista dovesti u jedno krasno primjereno znanje, ali što je vrlo bitno, da takozvani hladni pogon tih zgrade više nije velike. Znači, mi sada imamo značajne uštede tu i na grijanju i na hlađenju i na kompletnim nekakvim energentima koji se tamo troše. Zgrade su dobile i nove obrise, nove fasade, novu stolariju, novu rasvjetu unutra. Ovi sportski objekti su dobili centralno grijanje što prije nisu imali, solare na krovi koje koriste za pripremu tople vode, za aktivnosti sportskih udruga. Tako da doista smo to na jedan doista lijepi i maksimalno iskorišten način učinili. Upravo ova 3 objekta koje ste sada spomenuli obišla je i naša ekipa, pa predlažem da pogledamo kako oni danas izgledaju i koji je značaj ovih energetskih obnova. Uspjeli smo obnoviti ili adaptirati, odnosno kroz projekte energetske učinkovitosti urediti primjereno prostor društvenog doma i sale društvenog doma. Između ostaloga, to je jedan od 3 projekta koje smo kandidirali na isti natječaj. Osim ovoga, uredili smo i sportske domove u Brodskom Stupniku i Starom Slatiniku. Ukupna vrijednost ta 3 projekta je preko 2 milijuna kuna. Evo, sa izoliranom vanjskom ovojnicom, zamjenom stolarije, LED rasvjete. U ovim drugim objektima još smo dodali solare na krov, centralno grijanje unutra, što nije bilo prije u tim prostorima. Doista smo sve te prostore učinili energetskim učinkovitijima i primjerenima za sve aktivnosti koje se odvijaju. Mi koristimo fondove, evo, upravo i za tu svrhu, da bi smanjili takozvani hladni pogon, odnosno samo održavanje tih objekata na sve one troškove koje oni iziskuju. Kad govorimo o projektima, najčešće svi odmah pomisle na projekte koji su financirani iz europskih fondova, međutim, upravo vaša općina je jako aktivna na svim područjima i sami ste sad spomenuli od povlačenja sredstava iz ministarstava, različitih državnih fondova i tako dalje. Kad je komunalna infrastruktura u pitanju, evo, koliko tu pomažu ta sredstva? Znamo da je jako puno učinjeno u posljednje 4 godine, i kad je komunalna infrastruktura u pitanju, sad ste sami rekli samo jedan projekt koji ste sami financirali. Evo, koliko je teško pronaći sve te izvore financiranja i odraditi projekte? Pa gledajte, na svaki natječaj jako je puno, da kažem, kandidata ili korisnika koji se javljaju, ali ako imate dobro pripremljene i osmišljene projekte, oni se po kriterijima bodovanja vrednuju i onda svakako ako ste dobro pripremili projekt, on će imati prednost i naći svoje mjesto u onom dijelu u kojem se dodjeljuju sredstva. Mi smo tu pokazali doista da smo uspješni i evo, razvijajući i komunalnu infrastrukturu, dijelom, ponavljam, i kroz korištenje onih novaca koje osigurava Republika
Republika Hrvatska kroz svoja ministarstva, da li to ministarstvo graditeljstva ili ministarstvo regionalnog razvoja, mi smo uspjeli napraviti rekonstrukcije dvije ceste, mi smo uspjeli izgraditi ograde na grobljima, staze i još niz drugih vrlo bitnih komunalnih projekata. Jako puno je tih komunalnih projekata, međutim to je ono što žitelji i stanovnici najčešće odmah prvo vide, zato se najviše svi uhvate kad im se obnovi ulica i tako slično. Mislim, ulaganje u komunalnu infrastrukturu na kraju njima možda je jedno od najvažnijih ulaganja. Zasigurno je, to je nešto što ljudi vide. Evo, ja moram istaknuti ono što nisam zadovoljan ili što nismo učinili. Ne želim sada braniti sebi ili prati odgovornost. Radi se o pješačkim stazama na području općine. To je nešto što i mene osobno na neki način smeta i boli, jer i pješačka staza ispred moje obiteljske kuće također nije u primjerenom stanju, ali moram to evo dati informaciju i putem ovog medija da naši građani imaju to saznanje. Mi smo u projektu Brod 2 zajedno sa gradom Slavonskim Brodom i još nekoliko općina. To je projekt u kojem općina Brodski Stupnik treba zadovoljiti one potrebe vodoodvodnje, odnosno kanalizacije. 70% je već zacijevljeno kroz ranije projekte, odnosno položenih cijevi na području općine. Ostaje nekih 30% još da se zacijevi kroz taj projekt. Mi cijelo vrijeme čekamo odobrenje tog projekta i početak provedbe aktivnosti na tom projektu kojeg nismo mi nositelji. Mi smo partneri i tu su nam ruke na neki način svezane. Znači, nositelj projekta je gradsko društvo Vodovod, koje aplicira na fondove Europske unije, i zadnje informacije koje imamo da su sve građevinske dozvole ishođene i da je kompletna dokumentacija pripremljena. Oni očekuju odobrenje tog projekta vrlo skoro, a ja nažalost evo moram poručiti svojim građanima da ono što slijedi poslije toga je ta infrastruktura koja u ovom trenutku nije napravljena. Znači, mi čekamo sa uređenjem pješačkih staza da prvo zacijevimo sve ono što treba doći u zemlju, sva infrastruktura, jer ne bi bilo logično da mi sada radimo obnovu pješačkih staza pa da onda za godinu dana te iste pješačke staze rušimo, onda bi otprilike ljudi nas smatrali neozbiljnima. Ali evo, i to je poruka građanima, još malo strpljenja svi skupa, zasigurno ćemo osigurati načine i sredstva da i pješačke staze kao vrlo važan dio i vizure i potrebe zadovoljenja kvalitete života na području općine bude doveden u primjereno stanje. Znači, planovi su tu, čeka se u biti samo Brod 2. Apsolutno, da. Da ne ispadne da samo pričamo o onom što se gradilo, moramo pričati malo i o drugoj strani ovih projekata. To su oni takozvani soft, odnosno socijalni projekti, kojih također u vašoj općini ima pa sad već značajan broj. Evo, od socijalnih programa koji su pa po iskustvima i drugih načelnika jako značajni se pokazali, zato što naše općine većinom imaju problema recimo sa starenjem stanovništva i tako dalje. Evo, po vama, koji su najznačajniji socijalni programi i koliko znače vašoj općini? Ono što sam rekao i u uvodu, ljudi su bitni, ljudi su značajni, bez ljudi nema općine. Znači, o ljudima morate voditi računa. Mi vodimo i kroz one stavke koje su naše mogućnosti, kroz izvorni proračun općine, ali i kroz sve drugo što je dodatno. Moram istaknuti da mi u ovom trenutku provodimo 4 programa iz Europskog socijalnog fonda ili 4 projekta iz Europskog socijalnog fonda, što ne vjerujem da provodi jedna druga općina. Provodimo program Zaželi 2, provodili smo program Zaželi 1 u partnerstvu sa Lagom Posavinom, vrlo uspješno. Sa područja općine Brodski Stupnik je tu 21 osoba imala priliku da radi 2 godine, ili 21 žena koje su bile u nepovoljnom položaju na tržištu rada su bile uposlene. Kada je završio taj projekt kojim je bilo obuhvaćeno negdje oko 115 korisnika sa područja općine, započeli smo aktivnost oko pripreme drugog projekta i evo, u provedbi je već od rujna mjeseca projekt Zaželi 2 koji se na području naše općine provodi preko udruge Stup. Mi kombiniramo, znači, provedbu projekata i u suradnji kako sa Lagom, tako sa drugim udrugama ili organizacijama koje su prihvatljivi kao provoditelji tih aktivnosti u partnerskoj ulozi. Općina je uvijek ta koja je inicijator svih tih projekata, ali kažemo onda uz partnerstvo se ti projekti provode. Trenutno 25 žena uposlenih na projektu i 2 osobe koje rade u administraciji tog projekta, u vođenju tog projekta, vode skrb o 167 krajnjih korisnika trenutno na području općine Brodski Stupnik, što je doista jedan maksimalan broj, jer općina Brodski Stupnik zadnji popis 3036 2011. kada je bio popisan, ništa, vidjet ćemo sad kako će biti, vjerojatno ispod 3000 obzirom na sve ove neke okolnosti. Doista mi zapošljavamo u tom programu
maksimalno i pružamo mogućnost maksimalnom broju žena da imaju priliku raditi. To je program koji traje 12 mjeseci, ali mi već sada pripremamo i najava je da će ići sljedeći program za Zaželi 3, vjerojatno ili takvog nekakvog naziva, i zasigurno ti korisnici koji sada koriste i oni koji će biti budući korisnici će i dalje imati tu priliku to koristiti. Osim programa Zaželi, kažem, kojeg provode gotovo sve općine, mi provodimo još direktno dva projekta, odnosno evo za ovaj drugi projekt smo upravo danas dobili ugovor na potpis iz Europskog socijalnog fonda. Jedan je naziva socijalno uključivanje 65+, isključivo namijenjen osobama starije životne dobi. Kroz taj projekt mi pružamo dodatne socijalne usluge osobama starije životne dobi koji su u jednom nepovoljnom položaju, koji imaju jedan na neki način problem zadovoljavanja ako su ostali živjeti u kućanstvima sa svojim, da kažem sada, mladim obiteljima ili mladima koji idu raditi, onda oni imaju otežanu mogućnost komunikacije negdje prema da li to domu zdravlja ili nekakve druge njihove potrebe. Mi smo kroz taj projekt nabavili jedno kombi vozilo koje je svaki dan u funkciji prijevoza tih osoba koje na taj način zadovoljavaju svoje, evo, da li nekakve zdravstvene potrebe ili nekakve administrativne. Znači, uglavnom, ljudi nam se samo trebaju javiti dan ranije, organizira se jedno vrijeme u kojem oni onda imaju mogućnost besplatno putovati, znači odveze ih se gdje trebaju obaviti to što trebaju, vrati ih se nazad u njihov dom. Osim tih aktivnosti, malo nas koči ova pandemija COVID-a jer ne dozvoljava provedbu nekih drugih aktivnosti koje smo predvidjeli, a to su aktivnosti gdje bi se oni zajednički družili, provodili nekakve kreativne možda radionice ili slično, ali vjerujem da će i ovo vrijeme koje nas koči u tome brzo proći i da ćemo uspješno završiti sve aktivnosti tog projekta. A što sam spomenuo, danas smo upravo zaprimili ugovor, odluku smo već dobili ranije za još jedan projekt, taj je vrijednosti 1.754.000 kuna, ovaj što sam ranije spomenuo 2.580.000, znači 100% financiranju kroz Europski socijalni fond, znači kroz ovaj treći program za osobe starije životne dobi ćemo osiguravati dnevni boravak na području općine u primjerenom opremljenom prostoru općine gdje ćemo imati podjelu i dnevnih obroka za one najpotrebitije i još niz nekakvih drugih usluga koje će oni moći koristiti. Zato evo, pozivam sve osobe starije životne dobi da se slobodno mogu javiti u općinu. Mi ćemo još kroz sve kanale komunikacije prema našim građanima obavijestiti o svim nekakvim njihovim mogućnostima koje oni imaju pravo koristiti. I četvrti program kojeg smo započeli u veljači, ali isto evo, još uvijek aktivnosti se nisu zahuktale zbog ovih trenutnih okolnosti, projekt vrijednosti 2,5 milijuna kuna, naziva Samo aktivno, gdje imamo ciljne skupine i djecu i mlade, čak i isto i u tom programu osobe starije životne dobi, kroz aktivnosti kako sportskih, tako kreativnih, umjetničkih, kulturnih nekakvih aktivnosti koji trebaju obogatiti jedan sadržaj na području općine, da ljudi budu zadovoljni, da imaju mogućnost, evo kažem, i kroz nekakve aktivnosti provoditi svoje slobodno vrijeme. Na primjer, samo ću reći, općina je već 3 godine organizirala za osobe starije životne dobi prijevoz u toplice u mjesecu kolovozu, pa bi 4 puta u 4 termina u mjesecu kolovozu organizirali osobe starije životne dobi, vodili ih u toplice, što je bilo doista zanimljivo i njima interesantno i družili su se i bilo je to i za njihovo zdravlje vrlo povoljno. Sada kroz ovaj projekt imamo 16 takvih izleta osiguranih koji se financiraju europskim novcem. Dotaknimo se malo i turizma, s obzirom da u posljednje 4 godine jako puno se ulagalo u turistički potencijal općine Brodski Stupnik. Možda malo da zapravo započnemo priču sa vašim udruživanjem sa susjednim općinama, sa još 2 općine kad su turistički potencijali u pitanju. Nisam sigurna koliko su građani zapravo upoznati s cijelom tom pričom koja evo ovako ima jako jednu dobru ideju i čini se već poprilično razrađena. Turistička zajednica općine Brodski Stupnik je osnovana još 2010. godine, ostala je onako bez nekakvih aktivnosti. Prije 4 godine smo započeli značajnije onda oko nekakvih aktivnosti i rada turističke zajednice. Prije 2 godine uposlili na pola radnog vremena i osobu kao profesionalca, upravo da pokušamo napraviti iskorak, da vidimo kako i na koji način možemo razvijati turizam na području općine kao granu gospodarstva. Smatramo da potencijala imamo i određene resurse.
opet se vraćam nažalost u ovu pandemiju COVID-a koja puno toga zakočila, pogotovo sektor turizma gdje se ljudi ne kreću, znači samim time nema ni gostiju niti mogućnosti za razvoj turizma. Sve smo to sagledavali i komunicirali sa drugim općinama oko sebe, tražeći rješenja i prepoznajući nekakve prilike. Uvidjeli smo da sami nismo na nekakvom većem ili globalnom tržištu posebice značajni, bez obzira na nekakve naše prednosti, ali smo se onda odlučili na udruživanje sa turističke zajednice triju općina, Nove Kapele, Orijovce, Brodskog Stupnika, u jednu turističku zajednicu i osnovali smo je u veljači mjesecu naziva Meridijana Slavonika. Samim time su prestale sa radom turističke zajednice postojećih općina i na taj način ukrupnjivajući znači, cijelu priču, udruživajući i kapacitete i resurse, pokušavamo stvoriti prilike, odnosno mogućnosti da razvijamo jednu dobru i kvalitetnu destinaciju koja će privući turiste na područje ove tri općine, od čega ćemo imati značajnije koristi svi zajedno. Sada evo, doista slijedi niz aktivnosti u smislu jedne promocije, svega toga u smislu sažimanja svih nekakvih tih naših resursa ili kapaciteta i načina kako ćemo to sve skupa promovirati kako našoj javnosti, ali posebice turistima koji bi dolazili na područje ove tri općine. Način na koji ulažete u turističke potencijale i razvijate tu turističku priču možda se najbolje može vidjeti na primjerima. Pa predlažem prvo da pogledamo primjer jedne lovačke kuće koja je nedavno obnovljena. Da pogledamo kako to danas izgleda, onda ćemo prokomentirati o čemu je zapravo točno riječ. Unazad dvije godine smo pristupili tome ozbiljno, osigurali sredstva kroz Ministarstvo regionalnog razvoja, kroz program održivog razvoja lokalne zajednice, 620.000 kuna osigurali kroz dvije godine, još pola milijuna kuna svojih sredstava osigurali i evo, dovršili objekt koji nam je doista na ponos, ostaje unutarnje uređenje sa namještajem i stavljanje u funkciju i kako žiteljima općine Brodski Stupnik, ali isto tako namijenjen prvenstveno u turističku svrhu razvoja općine, odnosno razvoja turističke zajednice Meridijana Slavonika koju smo nedavno osnovali, odnosno družili se sa još dvije općine i na taj način ojačali svoje resurse i kapacitete. Ono što je zanimljivo možda kad je ovaj projekt u pitanju, što ne idete samo u jednom smjeru. Dakle, nije riječ isključivo o turističkom projektu, ali to je projekt koji ima itekako turističke potencijale. Jedan objekt koji mogu koristiti evo, na kraju krajeva i udruge kao što su lovci, ali svi ostali. Zanimljiva je zapravo ideja da se uz jedan objekt, jedan projekt veže više tih različitih priča. Pa je, svi naši objekti su apsolutno na raspolaganju svim našim građanima. Opet se vraćam na ljude. Čemu svi objekti ako ih ljudi neće koristiti? Ovo je dobra jedna specifična priča koja se uvezuje onda i za razvoj turizma i svakako ćemo mi gledati da kapaciteti ove lovačke kuće budu upotpunjeni. Znači ako su slobodni od strane naših građana, mi ćemo ih davati u najam ili ćemo davati, a opet sad moram reći, možda na booking da budu iznajmljeni, odnosno da budu u funkciji što više, da to ima jednu samoodrživost, pa reći ću i jednu određenu isplativost. Uz ovaj konkretno projekt lovačke kuće uređenja mi već smo prijavili i odobreni smo za nastavak nekakve, da kažem, priče uređenja jednog okoliša ili sadržaja uz tu lovačku kuću i tako da će tu uskoro niknuti nekoliko sjenica, određeni rekreativni sadržaj, jedan veliki vidikovac i nekakve i drugi sadržaj koji će činiti onda još primamljivijim na taj prostor, ali isto tako i kroz neke druge projekte već osiguravamo razvoj i turizma, odnosno i mogućnosti i našim građanima da imaju jedna lijepa izletišta ili mjesta gdje će moći provoditi svoje slobodno vrijeme. Kad ste to spomenuli, moramo spomenuti onda i križni put i edukativnu stazu, ali možemo spomenuti zapravo i ulaganja u biciklističke staze. Da, križni put i edukativna staza je projekt kojeg smo evo dovršili ili dovršavamo ovih dana, za koji smo odobreni kroz program ruralnog razvoja i na jednom prostoru koji je započet prije još 10 godina sa uređivanjem od strane udruge Zavičajno društvo iz Starog Slatinika. Mi smo sada osiguravši značajnija sredstva
taj prostor doista uredili na jedan lijep i kvalitetan način, obnovili sve te postaje križnog puta sa novim stazama, novim samim klupama za sjedenje. Isto tako izgradili 4 sjenice, jedan lijepi prostor u prirodi, u šumi. Povezujemo to i sa školom u prirodi koju će koristiti naša djeca koja idu u osnovnu školu. I na taj način evo, obogaćujemo sve te sadržaje unutar općine. Teško je spomenuti sve ono što se u 4 godine odradilo. Više manje smo sad nekako sve to preletjeli, barem one na možda najznačajnije stavke. Ono što ću vas sad pitati je zapravo koliko ste evo vi kao općinski načelnik zadovoljni smjerom u kojem se općina u protekle 4 godine razvijala? Pa ja onako imam svoje osobno mišljenje da smo napravili jedan značajan iskorak, da smo apsolutno na jednom dobrom putu ili u jednom dobrom smjeru, da se razvijamo vrlo kvalitetno i da ako je nekada, možda u nekakvom ranijem vremenu, možda se činilo da općina Brodski Stupnik zaostaje za svojim nekakvim okruženjem ili za drugim općinama, mislim da sada to više apsolutno nije slučaj. Mi imamo unutar svoje općine već gotovo sve sadržaje koji su bitni za jedan dobar i kvalitetan život svih mještana općine. Kako vidite budućnost, kakvi su budući planovi s obzirom evo da nam idu i lokalni izbori, kakvi su osobno vaši planovi? Pa moji osobni planovi da ću svakako evo izaći na lokalne izbore ponovo kao ovaj puta kao nezavisni kandidat za načelnika općine Brodski Stupnik i sa evo jednom isto tako nezavisnom listom za općinu Brodski Stupnik kako smo je nazvali za općinsko vijeće poštivajući sve druge kandidate ili kandidatske liste koje će se kandidirati. Vjerujem i što je najvažnije da će građani općine Brodski Stupnik izaći na lokalne izbore. Ja ih ovim putem na to i pozivam i vjerujem da će oni svojim glasom i svojim odabirom odabrati smjer u kojem općina Brodski Stupnik se treba i dalje kvalitetno razvijati. Od budućih projekata nešto smo već zapravo sad i pričali, s obzirom da neki projekti tek počinju, vjerojatno će možda sljedeći mandat onda i recimo obilježiti izgradnja inkubatora. Pa svakako, inkubator je, da kažemo, u ovom trenutku top priča, top tema, ne samo za područje općine Brodski Stupnik, ali mi već imamo niz projekata u visokom stupnju pripremljenosti. Mi već imamo 4 ceste na izdavanju građevinske dozvole. Mi imamo znači izrađen već glavni projekt za izgradnju sportske dvorane koja nema, ne postoji na području općine Brodski Stupnik, znači koja je predviđena za ovo programsko razdoblje. Vatrogasni dom u dogovoru sa DVD-om ide u proširenje i sa izgradnjom novih spremišta, jer evo uskoro će doći jedno novo vozilo za vatrogasce iz jednog programa kojeg smo zajednički evo lobirali i osigurali. Isto tako, evo malo prije ste me pitali pa nisam stigao ni spomenuti, izgradnja biciklističkih staza u brdskom dijelu općine, izgradnja pješačko-biciklističkih staza u naseljima, što sam malo prije spominjao gdje smo vezani malo za provod. Sve su to projekti u pripremi, dogradnja vrtića koja je bila na početku tema, sve su to projekti u pripremi, to u vrlo visokom stupnju pripremljenosti, odnosno da kažem kroz možda 30 dana velika većina ovih nabrojenih projekata će imati građevinsku dozvolu. Mi vam onda želimo puno sreće u realizaciji tih projekata. Hvala lijepo što ste bili naš večerašnji gost. Hvala vama. Hvala i vama poštovani gledatelji. Bilo je to sve u ovotjednom presingu. Gledajte nas ponovno sljedećeg četvrtka samo na programu Slavonsko-brodske televizije. Ugodan ostatak večeri. Doviđenja. Hello.